Moj boravak u ovom kraju naše lijepe domovine je posjet župama koje su pripremile svetu potvrdu za ove dane. To je 8 župa u kojima je primilo svetu potvrdu danas zaključno sa Bokšićem preko 900 mladih. Sveta potvrda je sakramenat koji na poseban način okuplja župu, jer svetu potvrdu primaju već odrasli mladi koji na taj način se svjesno uključuju u zajednicu crkve i primaju sakramenat potvrde, to znači učvršćuju svoju vjeru u zajedništvu crkve, primaju sakramentom svete potvrde dar Duha Svetoga, da njevu vjeru rasvjetuje, jača i da oni zaista svjesno žive vjeru koju su primili u crkvi i s kojom su uključeni u crkvu. A to je vjera u Isusa Krista uskrsnuloga, vjera u svu objavu Božju kom je Bog otkrio svoje tajne i kojem je otkrio istinu o čovjeku i o vječnom smislu čovjeka. Prema tome, dijeljen svete potvrde je sakrament koji na poseban način ulazi i u postupak crkve za duhovni odgoj, za odgoj u vjeri. Tako da duhovna obnova je stalna zadaća crkve. To je zapravo njezino poslanje, da oduhovljuje čovjeka, da produhovljuje čovjeka i da ga uključuje u jedan novi odnos prema Bogu i da ga uključuje u jedan novi odnos prema čovjeku i da čovjek sam sebe bude svjestan u svom dostojanstvu i svom pozivu. Dakle, duhovna obnova je usvajanje etičkih, moralnih načela koje crkva navješta kao riječ Božju da bi se po tim načelima živjelo i da bi na taj način čovjek postao bolji, savjesniji u svim svojim odnosima. Zato svaki kršćanin, vjernik, član crkve, gdje god radio i što god radio, koju god službu vršio i odgovornost u društvu, pozvan je da to vrši u skladu sa savješću, u skladu s Božjim načelima i tako unosi zdravlje, moralno zdravlje u društvu, u ljudsku zajednicu. Prema tome, duhovna obnova se mora dogoditi u čovjeku, u njegovoj savjesti. I to postoje onda njegovo svjedočenje da postoji mogućnost boljeg svijeta, pravednijeg svijeta, u kojem se zaista događa pravednost u odnosu među ljudima i narodima, u odnosu prema Bogu. I crkva, kad god propovjeda evanđelje, kad god propovjeda Bože zapovjedi i onu najveću, ljubi gospodina Boga svoga svim srcem, bližnjega kao samog sebe, ona zapravo neprestano unosi bitni element duhovne obnove u čovjekovu savjest. Amen. Valentina. Valentina, primi peča dara Duga Svijeta. Amen. Staša. Staša, primi peča dara Duga Svijeta. Daniela. Daniela, primi peča dara Duga Svijeta. Amen. Ivanka. Ivanka, primi peča dara Duga Svijeta. Amen. Tatjana. Tatjana, primi pečat dara Duha Sveta, amen. Ivana. Ivana, primi pečat dara Duha Sveta, Ivana. Ivana, primi pečat dara Duha Sveta. Martina. Martina, primi pečat dara Duha Sveta. Mihaela. Mihaela, primi pečat dara Duha Sveta. Ljubica. Ljubica, primi pečat dara Duha Sveta. Amen. Marijana. Marijana, primi pečat dara Duha Sveta. Marina.
Marija, Sveta Dara, Duha Sveta. Biljana. Sveta Dara, Duha Sveta. Drugi red, prvi red. Martina. Drugi red će doći. Sveta Dara, Duha Sveta. Natalija. Natalija, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Marijana. Marijana, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Valentina. Valentina, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Ivana. Ivana, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Marija. Marija, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Marina. Marina, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Amen. Marijana. Marijana, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Mi s tobom. Gordana. Gordana, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Mi s tobom. Josipa. Josipa, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Mi s tobom. Daniela. Daniela, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Mi s tobom. Liljana. Liljana, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Katarina. Katarina, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Anica. Anica, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Martina. Martina, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Silvija. Silvija, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Ivica. Ivica, primi Sveta Dara, Duha Sveta, amen, mi s tobom. Daniel. Daniele, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Hrvoje. Hrvoje, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Siniša. Siniša, primi Sveta Dara, Duha Sveta, amen, mi s tobom. Davor. Davor, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Mladen. Mladen, primi Sveta Dara, Duha Sveta, amen. Anton. Antone, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Josip. Josip, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Krešimir. Krešimir, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Damir. Damir, primi Sveta Dara, Duha Sveta. Daniel. Daniele, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Daniel. Daniele, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Nenad. Nenad, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Josip. Josip, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Daniel. Daniele, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Antonio. Antonio, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Antonio. Antonio, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Miodrag. Miodrag, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Stjepan. Stjepan, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Ante. Ante, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Ante. Ante, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Igor. Igor, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Daniel. Daniel, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Mladen. Mladene, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Damir. Damir, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Ivica. Ivica, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Zoran. Zoran, primi Sveta Dara, Duha Sveta, mi s tobom. Tomislav.
Tomislave, primi pečat dara Duha Svijeta. Elvis. Elvis, primi pečat dara Duha Svijeta. Oliver. Oliver, primi pečat dara Duha Svijeta. Željko. Željko, primi pečat dara Duha Svijeta. Denis. Denis, primi pečat dara Duha Svijeta. Alen. Alen je primi pečat dara Duha Svijeta. Robert. Robert, primi pečat dara Duha Svijeta. Daniel. Daniele, primi pečat dara Duha Svijeta. Dalibor. Dalibor, primi pečat dara Duha Svijeta. Dario. Dario, primi pečat dara Duha Svijeta. Krešimir. Krešimir, primi pečat dara Duha Svijeta. Tomislav. Tomislave, primi pečat dara Duha Svijeta. Daniel. Daniele, primi pečat dara Duha Svijeta. Tihomir. Tihomire, primi pečat dara Duha Svijeta. Stjepan. Stjepane, primi pečat dara Duha Svijeta. Darije. Darije, primi pečat dara Duha Svijeta. Stjepan. Stjepane, primi pečat dara Duha Svijeta. Tu još ima tri dvojice. Marin. Marine, primi pečat dara Duha Svijeta. Josip. Josipe, primi pečat dara Duha Svijeta. Amen. Melita. Melita, primi pečat dara Duha Svijeta. Mihaela. Mihaela, primi pečat dara Duha Svijeta. Darko. Darko, primi pečat dara Duha Svijeta. Dubravko. Dubravko, primi pečat dara Duha Svijeta. Mario. Mario, primi pečat dara Duha Svijeta. Amen. Karolina. Karolina, primi pečat dara Duha Svijeta. Amen. Martina. Martina, primi pečat dara Duha Svijeta. Vesna. Vesna, primi pečat dara Duha Svijeta. Mihaela. Mihaela, primi pečat dara Duha Svijeta. Mihaela. Mihaela, primi pečat dara Duha Svijeta. Mario. Mario, primi pečat dara Duha Svijeta. Ajte unutra još brati sestre, ajte da primite blagoslov i vi. Okrenite se prema oltaru, nemojte okrenuti leđa oltaru.